Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima: pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima da vas oni vide. Inače, nema vam plaće u vašeg Oca koji je na nebesima. Kada dakle dijeliš milostinju, ne trubi pred sobom, kako to u sinagogama i na ulicama čine licemjeri, da bi ih ljudi hvalili. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kada daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što čini desnica, da tvoja milostinja bude u skrovitosti. I Otac tvoj, koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Tako i kad molite, ne budite kao licemjeri. Vole moliti stojeći u sinagogama i na raskršću ulica, da se pokažu ljudima. Zaista, kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se svom Ocu koji je u skrovitosti. I Otac tvoj, koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. I kad postite, ne budite smrknuti kao licemjeri. Izobličuju lica da pokažu ljudima kako poste. Zaista, kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kad postiš, pomaži glavu i umi lice, da ne zapaze ljudi kako postiš, nego Otac tvoj koji je u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Dragi brate i draga sestro, hvaljen Isus i Marija. Današnje evanđelje poziva nas da ne činimo pravednosti pred drugima. Kaže: dijeli milostinju i nemoj trubiti, moli bez licemjerja i posti nesmrknuto. Ovdje nam se kroz post, molitvu i dijela milosrđa daje tri sredstva za ulazak u školu ljubavi. Možemo se pitati, ti i ja, što je potrebno za ljubav? Što je tebi i meni potrebno da bismo ljubili? Potrebno je prije svega da se ispraznimo od sebe. Ako se ne ispraznimo od sebe, ako u sebi ne stvorim jedan slobodan prostor, ja sam nesposoban ljubiti. Zato što je sve ono što činim samo jedna stvar koja se tiče mene, gdje ja očekujem nešto zauzvrat, gdje nema zapravo prostora za drugoga, za drugu osobu. Poziva nas današnje evanđelje, dakle, da se ispraznimo od sebe, da stvorimo u sebi prostor za ljubav, prostor za drugoga. Zašto milostinju dijeliš? Pa ne bih ju trebao dijeliti zbog sebe. Iako ona može prouzročiti to da se ja dobro osjećam poslije toga, i to je Božji blagoslov. Ali milostinju prije svega dijelim zbog drugih. Zašto molim? Ne samo zato da bi umirio svoju savjest. Molim da bi bio s drugim, onaj drugi koji je pisan velikim slovom. Zašto postim? Postim također da bi stvorio prostor za drugoga. U tom smislu, ova tri oruđa nam pomažu da se ispraznimo od sebe. Da počnemo misliti na drugoga. Da u sebi stvorimo jedan prostor koji je za drugoga. Gdje sam slobodan od sebe i slobodan od toga da mi mora biti uzvraćeno. Vidimo kako nas ova oruđa vode u školu bezuvjetnosti. Misli na drugoga, isprazni se od sebe. Misli prije svega na Gospodina, zato što je On onaj koji misli na tebe. I On je onaj koji se brine za tebe. Kako kaže Isus u današnjem evanđelju: i Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, ma On će ti uzvratiti. On će ti uzvratiti. On je onaj koji te uzvraća u skrovitosti. Post, molitva i djela milosrđa, braćo i sestre, nisu dakle hrana za moj ego ili sredstvo umirivanja moje savjesti.
nego su oruđa ljubavi, put prema školi ljubavi, put prema tome da se ispraznim od sebe i počnem živjeti za druge. Živjeti logikom našeg gospodina Isusa Krista, logikom pšeničnog zrna. Čitamo riječi svetoga Klementa koji nas u svojoj poslanici Korinčanima poziva da čitav svoj život podredimo drugima, prije svega gospodinu, i da on prožme čitavu našu stvarnost. A kaže sljedeće, mudri neka pokazuje svoju mudrost ne riječima, nego dobrim djelima. Ponizni neka ne daje svjedočanstvo sam za sebe, nego neka pusti da to drugi za nju učini. Nevini neka se ne hvali svojom čistoćom, jer treba znati da mu je nevinost darovana. Braćo, promatrajmo dakle od čega smo stvoreni i kakvi smo došli na svijet, iz kakva nas je groba, iz kakve tame izveo i uveo nas u ovaj svijet naš tvorac i stvoritelj, osiguravši nam svoje darove još prije nego smo se rodili. Budući da smo sve to od njega primili, moramo mu za sve biti zahvalni, jer njemu pripada slava i vlast u vijeke vjekova. Amen. Braćo i sestre, ukoliko podržavate rad našeg kanala, ukoliko vam se svidio ovaj video, ostavite svoj komentar, lajkajte, šerajte, a prije svega vas pozivam da u molitvi razmislite o svome životu i o onome dijelu svoga života u kojemu se možda pomalo osjećate neslobodni. Zamolite gospodina da vam pomogne stvoriti jedan prostor slobode u kojem možemo ljubiti druge. Bog vas blagoslovio.